Možete li nam pojasniti, neke ali nas tjeraju da harf Ra čitamo kao Ra, a neke kao Re. Šta je tu ispravno? Baš me to ponekad da pa počela sam da miješam Ra i Re dok čitam Kur'an. Šta je tu ispravno? Definitivno da je ispravno, poslušajte sve ispravne i sve velike svjetske karije svijeta od kojih je Menšavi, Husari, Abdusamed, Elbasid i svi drugi, znači pa ćete vidjeti kirajet kojeg mi učimo da se fetha na slovo r uči ra, tako da to što se kod nas zadržala ta neka praksa da se fetha na slovu r uči re, znači je nešto, možemo slovno kazati, malo i čudno, tako da nije to neka ogromna greška, ali ako ćemo baš šta je ispravnije i šta je bolji, onda definitivno da se fetha na slovo r izgovara ra krupno. <clears throat>